Evo, sazvao sam tiskovnu jer vidimo da premijer Plenković najčešće spominje moje ime, jer sam se drznuo upitati velikog vođu jednostavno pitanje, da li će u svome mandatu poslati hrvatske vojnike, cure i dečke na istočno bojište. To je bilo moje zastupničko pitanje na koje nismo dobili nikakav odgovor. I postavlja se pitanje nakon prošlog mandata, kad je Andrej Plenković gurao uplitanje hrvatske vojske u rat na istočnom bojištu Ukrajine i Rusije. Ja sam za to da se pomogne na razne načine, humanitarne i sve, ali sam protiv upletanja hrvatske vojske i hrvatske države izravno u rat. Zašto Lola Andrej Plenković, heroj Andrej Plenković, ne da to opet u Sabor? Hoću vam reći zbog čega ne da u Sabor. Ne samo zbog toga što trebaju 2/3, nego bi on opet morao ponoviti da njegov koalicijski partner, a tada oporba, Domovinski pokret su ruski igrači. Pa Lolo, ako si hrabar, izađi pred saborske zastupnike, predloži saborskim zastupnika ovu inicijativu da hrvatski časnici idu na pripreme za ratovanje, uključivanje Hrvatske u rat na istočnom bojištu. Također, nije mi jasno zbog čega nema ne samo te hrabrosti, nego zbog čega ne šalje hrvatsku vojsku na hrvatske granice i da ih obučimo da pomognu hrvatskoj policiji kod ilegalnih ulazaka migranata. Ilegalnih migranata, jer je upitno tko sve prolazi naše granice ilegalno i pitanje trenutka kad će to opet eskalirati, a znamo da je takva situacija, da sada dole i ratna situacija je na tim područjima, tko će sve ulaziti u Hrvatsku. On umjesto toga potiho gura kao samo 5 časnika, pa da je jedan ili 1001 hrvatski vojnik i hrvatska država se upliće u rat. Također vidimo tu bitku iz Orana Milanovića koji je također bio dvosmislen. On je na samitu NATO-a, nije imao hrabrosti do kraja, poglavito kad je bilo pitanje Bosne i Hercegovine, Hrvata u Bosni i Hercegovini, nije imao do kraja na samitu, jedno je govorio o Hrvatskoj da će blokirati Švedsku i ostale i Finsku. Međutim, on Švedsku nije blokirao na samitu. Uglavnom, jednostavno, Lolo, Plenkoviću, ako te ja toliko iritiram, dođi u Sabor sa prijedlogom da hrvatsku vojsku i hrvatsku državu protivno volji hrvatskog naroda uplićeš u rat, nepotreban rat, kako bi pogodovao svojim gazdama, svojim briselskim činovnicima i kako bi se dodvorio Macronu i svim ostalima kojima je on očito se želi dokazati. I to je to. Dođi u Sabor, prokraži opet ruske igrače. Imaš li hrabrosti, Andreju Plenkoviću, nemaš. Moje pitanje i dalje glasi za nje. Da li će u svom mandatu slati hrvatske vojnike na istočno bojište? To je legitimno pitanje hrvatskog čovjeka. Ja neću nikad dignuti ruku da naša dica, znači momci, cure, krvare za tuđe interese. E, toliko. Dobro, ovdje se radi u stvari o slanju 5 časnika.